1200 djece ima dijabetes, a više od 100 ih oboli svake godine. Razinu šećera trebali bi kontrolirati i 10 puta dnevno. Senzor koji bi im pomogao ne može se kupiti u Hrvatskoj i još nije na listi HZZO-a. I tako više puta na dan 7-godišnji Leo sam se bode kako bi izmjerio razinu šećera u krvi. Kad je imao 1,5 godine, dijagnosticiran mu je dijabetes tipa 1. Od onda životna rutina male obitelji ima posve drukčiji tijek. Leo je mjerio šećer u krvi 10 puta na dan. Znači pod obavezno, od 8 do 10 puta. To znači bile su provjere i po noći, u 12 i u 3 pod obavezno. Znači ja već 5 godina koliko Leo ima dijabetes nisam niti jednu noć prespavala u komadu. U Hrvatskoj 1200 djece ima dijabetesa, godišnje ih oboli još 110 i svi imaju sličan zahtjevan ritam života. Od jednog bezbrižnog života sad odjedanput mora se šećer mjeriti barem 6 ili 8 puta na dan. Moraju se davati injekcije inzulina koje se daju minimalno 4 puta na dan. Što se razina šećera češće mjeri, bolje se kontrolira bolesti, sprječavaju moguće kasnije komplikacije, bubrežne, vaskularne, neurološke, čak i sljepoća, a za to se moraju svaki put bosti, iako ne bi trebali. Postoji 4 vrste senzora od različitih proizvođača, kod nas nije registriran nijedan, dakle roditelji ne mogu u Hrvatskoj kupiti nijedan, niti od HZZO-a, ne mogu ga ni sami kupiti. Kao što ga je kupila i Leova majka i to u Njemačkoj. Sada im je obama, kaže, mnogo lakše, a i bolest se lakše regulira. Senzor sam treba staviti, a iglice treba i baš piknuti. I kaj je bolje? Senzor, 100 put bolje. 100 put bolje je senzor. Pa su dijabetičke udruge Hrvatske, njih 15, pokrenule dosad najveću inicijativu kojom pozivaju mjerodavne institucije i ministarstvo da omoguće da taj uređaj bude dostupan i u Hrvatskoj. Ta odluka za njih nije samo život s manje boli, nego doslovno život. Banke u Hrvatskoj